Dobar dan. Prije svega želio bih još jednom pozdraviti mog prijatelja, austrijskog kancelara Karla Nehammera i pozdraviti ga u njegovom prvom službenom posjetu Hrvatskoj. Karl je godinu dana austrijski kancelar i drago mi je da je ovaj posjet organiziran i danas i naravno sutra kada ćemo zajedno biti na Krku, gdje ćemo i sa bavarskim predsjednikom vlade Markusom Söderom imati razgovore i posjetiti LNG Hrvatsku, dakle naš terminal za ukapljeni prirodni plin. Kao što je poznato, Austrija i Hrvatska su dvije prijateljske zemlje, zemlje koje vežu zajedničke veze i u političkom, gospodarskom smislu, kulturnom, povijesne veze. Odnosi sa Austrijom, su sigurno zadnjih 30 godina među možemo to slobodno reći, razgranatijima od brojnih država s kojima Hrvatska surađuje od kada je međunarodno priznata. To se vidi i u trgovinskoj razmjeni, ona je prošle godine bila skoro 3 milijarde eura, ove godine samo u prvih 8 mjeseci već smo na 2,3 milijarde eura razmjene i ta dinamika će se sigurno intenzivirati u ova 4 mjeseca, dakle od rujna do prosinca. Austrija je ujedno među prvih 5 vanjsko-trgovinskih partnera Hrvatske. Ona je isto tako, ako gledamo od 1993. do danas, drugi investitor, drugi ulagač u Hrvatskoj. Ovdje su brojne austrijske kompanije. Ne moram spomenuti da su 2 od 4 banke sa najvećim udjelom na tržištu austrijske banke, Erste i Raiffeisen banka. Tu su i medijske kuće, Štirija, tu su velike građevinske kompanije poput Štrabaga, a da ne govorim ostale u različitim sektorima hrvatskog gospodarstva. Ove godine je Hrvatsku posjetilo 1,5 milijuna austrijskih turista sa oko 8 milijuna noćenja. To je još jedan primjer koliko su naše veze snažne. Mi smo danas raspravljali naravno i o bilateralnim političkim odnosima, energetskoj suradnji, razgovarali smo i o najvažnijoj temi uoči ovoga posjeta i danas, a to je završnih 2 tjedna prije nego što se donese odluka na Vijeću za unutarnje poslove i pravosuđe o hrvatskom članstvu u šengenskom prostoru. Ovo je bila prigoda da još jednom austrijskom kancelaru zajedno sa potpredsjednikom vlade, ministrom unutarnjih poslova Davorom Božinovićem, s kojim je Karl surađivao godinama jer je prije nego što je bio kancelar bio i ministar unutarnjih poslova i naravno sa ministrom Filipovićem, pojasnimo što je Hrvatska sve učinila od 2016. do danas. Hrvatska je ispunila 281 preporuku koja se tiče 8 poglavlja šengenskog akija. Hrvatska je dobila pozitivna izvješća i Junckerove komisije, 2 puta komisije Ursule von der Leyen, pozitivno mišljenje Europskog parlamenta nakon što je izvjestitelj Rangel bio ovdje sa 534 glasa za. Prošloga tjedna nova komunikacija komisije je vrlo snažna potpora Hrvatskoj na temelju postignuća koja su u tom pogledu ostvarena. Mi smo u ovom cijelom procesu vrlo jasno kazali, to sam rekao i u Pragu i Karlo i svim drugim kolegama na razini Europskog vijeća, ako ima bilo koja država članica koja ima bilo kakvo pitanje, pojašnjenje, razlog za koji bi eventualno postojala bilo kakva zabrinutost glede hrvatske spremnosti za Schengen, da smo spremni uvijek bilo koji detalj pojasniti i dodatno predstaviti. To smo učinili i danas, ne u kontekstu nekih hrvatskih specifičnosti kao problema, već jednog šireg konteksta s kojim je Austrija suočena i mi smo iskazali veliko razumijevanje za tu situaciju, a ta situacija da se u Austriji vrlo snažno povećao broj tražitelja azila, općenito dinamika ilegalnih migracija, nezakonitih migracija preko ove takozvane istočno-mediteranske i zapadno-balkanske rute se ove godini povećala. Imamo oko 130 tisuća zabilježenih migranata i s te strane smo itekako svjesni posebnih
zabrinutosti i poteškoća s kojima se susreće i kancelar i austrijska vlada u smislu velikog broja ljudi koji su na austrijskom teritoriju, a sve to nastavno na ljude koji su već ranije došli od one velike krize 2015. i 16. pa naravno i uz prihvat brojnih izbjeglica i prognanika iz Ukrajine, taj jedan kumulirani efekt predstavlja sada situaciju s kojom je Austrija dnevno suočena i ta tema je prisutna i u političkom životu i u medijima i zabrinutosti na lokalnoj razini. Ono što je dobro i što smo zajednički utvrdili, da ti ljudi koji su došli u Austriju ne dolaze preko Hrvatske, već dolaze preko teritorija drugih zemalja i zajednički smo zaključili da će naravno Hrvatska visoko cijeniti potporu Austrije za članstvo u Schengenu, a da ćemo zajednički raditi na tome da se jačaju kontrole na vanjskim granicama Europske unije, osobito na ovom pravcu od Turske preko ili Grčke ili preko Bugarske, kasnije koje dolaze prema Srednjoj Europi ili prema Zapadnoj Europi, a isto tako u vezi ovih migracija koje su itekako identificirane i zbog čega je Austrija uspostavila zajedno s Mađarskom tješnju suradnju sa Srbijom, gdje je Srbija zbog svog fleksibilnog pristupa politici viznog režima postala također mjesto gdje dolaze ljudi iz trećih zemalja i nakon toga, nakon što dođu u Srbiju mahom avionom, idu dalje prema Zapadnoj Europi, a nerijetko završe i u Austriji. Tako da sam itekako zadovoljan sa današnjim susretom, sa velikim razumijevanjem i odličnim odnosima i potporom kancelara da Hrvatska pristupi šengenskom prostoru, a da onda kada Hrvatska bude članica šengenskog prostora, zajednički radimo i prema Europskoj komisiji i drugim partnerima da se osnaži politika zaštite vanjskih granica te različiti oblici potpore onim zemljama koje imaju veći broj migranata na njihovom teritoriju. S te strane je ohrabrujuća i najava Europske komisije koja je spremna napraviti poseban akcijski plan koji bi se odnosio upravo na ovu istočno-mediteransku i zapadno-balkansku rutu, gdje bi takva zajednička inicijativa zasigurno skinula pritisak sa Austrije i svega ovoga s čime se u ovom trenutku vlada kancelara Nehammera suočava. Veselim se nastavku razgovora i večeras i naravno tijekom sutrašnjega dana i siguran sam da je ovaj posjet itekako dobro planiran u pogledu tajminga, a što se tiče sadržaja, prijateljskih odnosa, visokog stupnja povjerenja, on je uvijek na maksimalno kvalitetnoj razini. Hvala. Hvala lijepo.